prema ono što smo upoznati kao javnost, cijela kraja krajeva, cijela priča je sada u javnoj raspravi, taj fiksni dio bi trebao biti manji nego što je bio do sada, koji su građani plaćali, a variabilni ovisi o tome koliko oni stvarno će smeća stvarati komunalno i prema tome će kupovati vrećice i onda broj vrećica koje su kupili već mjeseci će u stvari odrediti njihovu ukupnu cijenu. Kako će se to provjeravati, to je sigurno jedan od težih elemenata ovog plana. I ja moram reći kako sam i sam živio u Europi da isti problem imaju neki drugi gradovi. Pa tako kad sam bio recimo i u Švicarskoj, vidio sam svoje oči komunalnog redara kako otvara vrećicu sa smećem i traži neki dokaz čije je to. Pa je našao otisak od kreditne kartice sa imenom i prezimenom osobe koja je bacila i ta osoba dobila onda kaznu. Dakle, ja ne kažem da se to radi u Hrvatskoj na taj način, daleko od toga, ali da, to je jedan teži ovaj dio cijelog plana. Mislim da građani su dovoljno svjesni u Zagrebu da shvate da razdvajanje otpada vodi ka pojeftinjenju naplate, jer sve ono što odlože kao papir, kao staklo, kao metal, dakle ono što se odvoji, ide u reciklažu i to naplaća. A ono što ide u komunalno miješani otpad, to će platiti. Prema tome, treba će nam tu sigurno puno rada sa građanima da svi jednostavno prihvate taj novi sustav, da ne gledaju gdje su mu slabe točke i onda buše po njima, nego da pokušavaju jednostavno razvijati zajedno s nama tu jednu svijest, unapređivati građansku, da nikom nije u interesu imati smeće po ulicama, previše kanti na cesti, da svi gledamo naš grad kao kantograd, nego da svak krene od sebe, pođe od sebe i razvrstava smeće i onda ubacuje tamo gdje treba ubaciti, a grad je odgovoran da to smeće onda preuzme i odnese tamo gdje treba ga odvesti. Tončići, a također i za socijalnu neosjetljivost zbog praktičnog, kako oni kažu, ukidanja mjere roditelja. Žetončići nikoga ne mogu prozivati da je neko drugi žetončić. Oni koji su uveli hrvatsku praksu riječ žetončić u političku sferu, mislim da nemaju nikakvog vjerodostojnosti ili kredibiliteta da uopće govore o tome, a kamo da prozivaju zbog toga SDP. SDP ima vrlo jasnu politiku, vrlo jasno artikulira svoje stavove i u javnosti i prema koalicijskom partneru i u skupštini grada Zagreba. I takve podvale i pokušaj da se digne temperatura pred gradsku skupštinu su deplasirane.